Polaganjem vijenaca kod spomen obilježja u Bradinji kod Konjica obilježena je 23. godišnjica ubojstva 48 civila srpske nacionalnosti koji su nastradali tijekom vojne akcije teritorijalne obrane MUP-a BiH i HVO 1992. godine. U Bradinskoj crkvi Vaznesenja Gospodnjeg liturgiju jutros predvodio iguman Danilo, a potom i na spomen obilježju obavljen parastos. Prije rata u Bradini je živjelo oko 700 stanovnika, uglavnom Srba. Danas ovdje žive tek 2 osobe srpske nacionalnosti, a kuće koje su im porušene u ratu skoro nitko nije obnovio. Života u Bradini, kažu nekadašnji mještani, sada raseljeni širom BiH i svijeta, danas skoro da i nema. Bradinu je posjetio danas Mladen Ivanić, predsjedatelj predsjedništva BiH, koji je kazao kako je 3 općine sjeverne Hercegovine, u Jablanici, Konjici i Prozoru Rami, prije rata živjelo više oko 150 obitelji. Članovi obitelji bradinskih žrtava nezadovoljni su jer unatoč svim vođenim istragama još nitko nije procesuiran za ovaj zločin. Iz Bradine za BHT1, Stanislava Marić.